od vremena do vremena javljaju nam hrvatski mediji da je na našu jadransku obalu došao netko od svjetskih celebrities. Tko su to ti svjetski celebrity? To su redovito glumci, osobito iz Hollywooda, pa onda sportaši, pa nakon toga pjevači i onda negdje tu staje ta vrsta slavnih, suvremenih ljudi. Zbog čega bi oni bili slavni? Zbog toga što su upravo na područjima koja sam spomenuo uložili ili založili sebe tako da su postigli neke izvanredne uspjehe. Pa im onda za te uspjehe treba čestitati, slaviti ih, a možda ponešto i zavidjeti. Međutim, svi ti slavni ljudi, kako ih zovemo, završavaju sa svojom slavom pred smrt na grobu. Ima jedan celebrity koji je ne bio velik samo do groba, nego je taj pobjedio smrt i neprestano slavno pobjeđuje 2000 godina sve do danas. On, gospodin naš Isus Krist, on je najslavniji koji postoji na ovom našem svijetu. On, sin očev, postao čovjekom da bi upravo svojom žrtvom na križu, svojom smrću pobjedio smrt i tako postao slavan. Ne samo da je on postao slavan, nego mnoštvo onih koji su mu povjerovali, koji su krenuli njegovim putem i na tom istom putu položili, založili sebe kao on i na koncu u njemu i oni postali slavni. Jedan od tih slavnih bio je mučenički umoren na današnji dan davne 258. godine. Znate o kom govorim, Lovro. Bio je mladac i iznenađujuće je otkud mu tolika mudrost, a onda snaga opredjeljenja da on zna tko je Isus Krist i da se njemu, Isusu Kristu, može povjeriti svoju sudbinu, ne samo može, nego i treba povjeriti svoju sudbinu. I u snazi njegovoj Isusovoj svjedočiti tko smo mi, baš polažući sebe, ulažući sebe do kraja i do usmrt za njega, za Isusa Krista. Započeo je na križu Isusovu i na grobu u kojem je on pobjedio smrt, započeo je jedan dinamizam umiranja, ne da bi se nestalo, nego umiranja da bi se živjelo. Umiranja da bi se pobjedilo. Dinamizam koji je pokrenuo Isus Krist i koji nije stao, zaustavio se do danas. Taj isti Isusov dinamizam s križa želi zapravo dohvatiti i zahvatiti i nas danas ovdje u ovoj našoj hrvatskoj domovini u kojoj mnogi nastoje biti slavni, tko zna na koje sve putove. A vi ste se okupili ovdje danas oko Lovre i njegovog i našeg gospodina Isusa da biste još jedan put obnovili samima sebi opredjeljenje i posvjedočili jedni drugima da vama, da nama jest Isus Krist uistinu naša nada, kako pjevamo u geslu naše biskupije. Krist danas i uvijek je naša nada. A osobito vi koji nastojite karitativno djelovati, vi ste ti koji snagu Isusova svjedočanstva želite očitovati u onoj svakodnevici kad pristupate najtežim, rekao bih najslabijim ljudski gledano stanjima ljudskim, osame, siromaštva, bolesti, pa onda prilazeći takvim ljudima
svjedočite kako je naš gospodin Isus baš putem slabosti, putem umiranja, putem nemoći postao pobjednikom. I budite tako nadu baš na tim rubovima, rekao bih, hrvatskog društva, budite nadu da će i u njima pobjediti taj isti gospodin i proslaviti se kao što se proslavio u tolikima. Želio bih još jedan put pitanje postaviti. Otkud mladome Lovri ta snaga opredjeljenja? U današnjem prvom čitanju čuli ste svjedočanstvo svetoga pisca koji je upamtio kako je u doba makabejskih ratova bilo dramatičnih stanja u kojima su mnogi postali gubitnici, ali i mnogi postali pobjednici. O gubitnicima on ne govori, nego nam danas prikazuje pobjednike, sedmoricu sinova majke Makabejke. Kojim putem su postali pobjednici? Majka ih je učila da postoji iskustvo otaca u koje je snažno upisana prisutnost Božja i njegovo djelo. I podsjetila je majka svoju djecu kako se tom djelu Božjem, a osobito zakonu koji je Bog dao svome izabranom narodu preko sluge svoga Mojsija na brdu Sinaja, kako se putem tim vjernosti tome postaje pobjednikom. Dok žive u dijaspori, dakle u poganskom okolišu, majka im tumači: ne dajte se zavesti i ne dajte se prevariti. Vjerni budite zakonu otaca. Vjerni budite Bogu koji je posvjedočio koliko je On Bog naše povijesti, Bog neprevarljivo zauzet za nas. Učila je majka kako postoji sustav vrijednosti u kojem se stoljećima, tisućljećima živjelo i pobjeđivalo u njihovu narodu. Evo, to vam je to pitanje gdje je majka uspjela svojoj sedmorici sinova baš približiti istinu o nama, da mi postajemo pobjednici ili gubitnici kad smo opredjeljeni i živimo za sasvim određene vrijednosti. Kad svoj život postavite na neku površnu razinu, s tom površinom ode sve. Sveti Pavao tumači u današnjem drugom čitanju Korinčanima: braćo, naš život je sijanje. Tko sije obilno, obilno će i žeti. Tko sije na površinu, sve će se osušiti, ništa od toga. Ali tko sije u duboku životnu brazdu, tu će biti rasta baš kroz umiranje zrna koje smo posijali. O zrnu pšeničnom i Isus bori u današnjem evanđelju. I tumači nam da se ne bojimo situacija teških, mučnih, u kojima se umire. Ali u kojima se umire ne na pamet, nego u kojima se umire baš za vrijednosti. Koje su to vrijednosti? Majka Makabejka je svojima tumačila, ali Isus je svojima tumačio. Prva i najvažnija vrijednost našeg postojanja jest Bog. Što je s Bogom u našem osobnom i našem zajedničkom hrvatskom životu? To nije pitanje sporedno ili još manje besmisleno. Ne postavljaju ga političari. Ali da li smo zaboravili da je i u našoj 13-stoljetnoj hrvatskoj povijesti Bog bio vjeran nama kad smo bili u najtežim svojim stanjima? I taj vjerni Bog povijesti naše, da kako da želi
da ga prepoznamo kao takvoga i u današnjim našim okolnostima i da mu damo mjesto pravo, prvo i najvažnije, u svom osobnom životu, u svom obiteljskom životu, ali i u svom javnom životu. Koliko je u nama baš toga opredjeljenja i to te snage od koje onda živimo, snage opredjeljenja, od koje živimo svoju svakodnevicu, privatno i javno. Vjerujem da ćete znati odgovoriti i reći, poželjeti i zamoliti da vaše opredjeljenje bude tako čvrsto kao što je bilo majke Makabejke i njezini 7 sinova, kao što je bilo opredjeljenje Lovrino i tolikih drugih svetaca. Sve do naših suvremenih svetaca, među kojima je i blaženi Alojzije Stepinac. Druga vrijednost nakon Boga jest čovjek. Što je s čovjekom u mom životu? Grči li se u meni? Umire li? Ili on živi i raste? Ali kojim putem se raste? Opet putem vjernosti Bogu i putem sijanja. To znači, onoliko će u mom životu biti rasta. Koliko sam sebe uložio u vrijednost Boga, u vrijednost čovjeka, a onda u vrijednost braka i obitelji, života, potomstva koje se rađa iz bračnog zajedništva ljubavi. Jesu li te vrijednosti u mome, u našem životu potamnile, pa onda Hrvatska umire u meni vrlo brzo i vrlo snažno, a i oko mene. Hrvatska može oživjeti samo ako u nama, u meni i u tebi ožive upravo te vrijednosti. Daljnje vrijednosti, naravno da su ove duhovne naravi, moralne vrijednosti. Što znači poštenje i čast u Hrvatskoj? Gdje su ti koji su opredjeljeni i to upravo tako da nema nigdje nikakvog opravdanja ili razloga da netko ide činiti ono što je nečasno, nepošteno i zločesto, od osobnog do javnog života. Da li se u javnom životu putem korupcije ili putem ocrnjivanja jedni i drugih može roditi rast čovjekova dostojanstva u Hrvatskoj? Naravno, svi smo složni da ne može, ali zašto onda unatoč tome zapravo gomilamo iz dana u dan baš takva stanja, baš takva stanja? Bog želi i on može učiniti ako mi poželimo biti u nama jak u našim opredjeljenostima za vrijednosti života koje bismo mogli još dalje nabrajati, ali ovo su temeljne, ovo su osnovne. U te vrijednosti života, Boga, obitelji, a onda domovine, naroda, u te vrijednosti da kako da pripada i crkva u koju smo uključeni krštenjem i u kojem je Isus Krist svojom ljubavlju s križa ušao u naše sudbine i započeo u nama i s nama umirati, sijati, da bi u nama ostvario najbolju i najveću žetvu. Želio bih podsjetiti kako nisu vrijednosti u našem životu ono zašto nismo spremni umirati. Hajmo se ispitati. Lovro je bio spreman umrijeti za Boga. Što je s mojom spremnošću umrijeti? Što je s mojom spremnošću umrijeti za čovjeka? To je učinio Isus Krist, Gospodin naš. Jesmo li mi, oni koji su u braku, spremni tako sijati svoj život da on padne u zemlju, da i tu trune, umire, ali kako već rekoh, ne da bih nestao, nego da bi života bilo, da bi ga izraslo u punini. I to onoj Isusovoj punini koja se ostvarila u njegovoj pobjedi nad smrću. Da,
Ovdje su među nama naši svećenici. Vjerujem da oni svakodnevno ispituju sebe. Povjerovao sam i uložio svoj život u svjedočenje za Isusa Krista, u služenju crkvi i dušama. To je moje umiranje koje sam izabrao, ali ne da bih nestao, nego da bi rastao zajedno s Isusom Kristom i sa mnom i s Isusom Kristom, da bi rasli svi oni koji su mi povjereni. Da, umiranje. Ljubav je uvijek umiranje. Ne za nestanak, nego za život. Tako ljubiti Isusa Krista i Boga. Tako ljubiti crkvu. Tako ljubiti čovjeka da sam spreman ne ostati negdje na površnoj razini opredjeljenosti za lagano, lagodno i ugodno, nego spreman sam za duboko oranje, za ono umiranje zrna pšeničnoga iz kojeg se samo može roditi život i izrasti plod. Među nama ste vi, naši bogoslovi. Vi ste osjetili u svojim srcima kako postoji trag Boži koji vas poziva kreni putem svećaništva. To znači da vas poziva Isus baš tako, da posijete svoj život, uložite sebe u ono što je zaista služenje Bogu i čovjeku u Isusovoj crkvi i što može donijeti ne samo vaš osobni rast, nego i rast svih onih koji su vam povjereni, ali uvijek snagom Božjom. Jeste li vi, dragi naši bogoslovi, u nekim nesigurnostima unutarnjim, pa vas negdje vuče tko zna tko i što, pa možda napast imate krenuti putem laganim, lagodnim, ugodnim i čini vam se da ćete tako postići više smisla u životu. Prevara je to. Zavodništvo. Kad god nemaš spremnosti svoj mladenački život uložiti ono što je uistinu vrijedno, Božje i ljudsko, već si počeo umirati. Čim uložiš sebe i živiš za tu vrijednost, ti da umireš da bi rastao. To je ta paradoksalnost našeg postojanja. Još jedan put želio bih spomenuti kako i oni koji u Caritasu služe najpotrebnijima, zapravo svjedoče kako je Isus umiranjem svojim i služenjem za nas ostvario pobjedu života, postao slavan, i to ne za malo, za kratko, nego za vječnost, i kako i mi, svjedočeći svoju blizinu i svoju pomoć onima koji su potrebni, kako i mi želimo ići njegovim putem, jer to je najbolji, najsigurniji put prema onoj proslavi koje smo željni, za kojom čezne naša duša. Želio bih preporučiti nas sve, vas ovdje nazočne, ali i cijelu našu biskupiju, naše svećenike, redovnike i redovnice, naše bogoslove i sjemeništarce. Preporučiti bih htio vas koji služite na različite načine u našim župama, vas koji služite u Caritasu, preporučiti svetom Lovri da on bude bliz svojim zagovorom svakome od vas, cijeloj našoj biskupiji, da nikada ne posumnjamo da je Isusov put onaj na kojemu se postiže konačna punina i konačni smisao, konačna proslava našeg postojanja, i da uvijek iznova s novom zauzetošću, ali još više oduševljenjem i radošću, znamo živjeti svoje poslanje na mjestu i u okolnostima u koje nas je Bog postavio. Sveti Lovro, zaštitniče naše biskupije, zagovaraj nas i pomaži nam da upravo današnjem suvremenom svijetu u ovoj našoj Hrvatskoj dadnemo onako snažno svjedočanstvo kao što si ga dao ti kad si bio spreman umrijeti za Isusa. Neka tako bude. Amen.